i za one kojima treba malo više od netaknute prirode. Kuća za odmor i veraj primjerice nudi potpuni komfor. 3 spavače, sobe, dnevni boravak, TV, internet, PlayStation, sve blagodati tehnike, a uz to i džakuzi te bazen. S takvom ponudom u Riveraju nemaju problema s duljinom boravka gostiju. Gosti su nam tjedan dana, 2 tjedna, čak i 3 tjedna. Stranci kojima more nije toliko bitno kao ovaj Hrvatima, u stvari dolaze ciljano i po 2-3 tjedna na ovakve kontinentalne destinacije. Najam ove visokokomforne kuće stoji od 2 do gotovo 3.500 kuna na dan. Namijenjena je za najviše 8 osoba. Za sad im sezona traje do sredine rujna, no rade na tome da je produlje na cijelu godinu. Tako da ćemo još i u budućnosti pokušati malo napraviti proširenje sadržaja na zimski spa ovdje iza nas. Tako da ćemo probati tim dodatnim sadržajima produžiti sezonu i dublje u jesen i po zimi. Ono što je Rivera...